Kao donedavno za asistente u školama nema novca ni za asistente u vrtićima. Karlovački roditelji djece s teškoćama u razvoju organizirali su humanitarnu akciju kako bi prikupili novac za financiranje asistenata koji će raditi s njihovom djecom u vrtićima. Za to im je potrebno 268.000 kuna. Senzomotorička soba u udruzi Zvončići. Jedino mjesto ovih dana gdje se Vito, Jan, Sara i još 14 djece mogu igrati do mile volje. Ipak četverogodišnjem Jakovu ovih dana nedostaju njegovi vršnjaci iz vrtića. U ovoj kalendarskoj godini još nije pronađen novac za financiranje asistenta kojeg mora imati da bi pohađao vrtić. I on voli djecu. On se želi družiti sa svojim vršnjacima i to je jedini način gdje on se malo će maknuti od mene i gdje će biti sretan. Išao je u jaslice pa u vrtić. Vito je, smatra majka, unatoč teškoj bolesti napredovao isključivo zbog igre s vršnjacima. Jako puno kupe od druge djece koja znači nemaju teškoće u razvoju i time se bolje razvijaju. Potrebno je prikupiti plaće za 15 asistenata. Akcija je počela sa štandovima na kojima se prikupljaju donacije. Biće ovdje i za vikend. Slobodno ubacite, pomažete njima. Rezultata već ima. Evo konkretno Dejan Lovren, naš nogometaš, se uključio u akciju i bit će sponzor jednom asistentu. Grad nudi polovično rješenje. Da brigu o djeci s teškoćama preuzmu pedagozi, psiholozi i vježbenici koji već rade u vrtićima. Odradili smo sastanak sa ravnateljicama vrtića i dogovorili smo da će djeca sa teškoćima biti prihvaćena u vrtiće. Glavni je problem što na razini mjerodavnog ministarstva ne postoji nikakav zakon i regulativa koji bi ovoj djeci omogućili kontinuiran i stalan suživot sa zdravim vršnjacima. Šteta, jer Jakov zna da je psić sveznalica samo igračka, no ne i pravi prijatelj.